gužva na kolodvoru u Lavovu. Dio izbjeglica koji su ovim putem od kraja veljače bježale od rata, sada se u suprotnom pravcu vraćaju kući, prema glavnom ukrajinskom gradu. Ja bih htjela što bi moji djeci hodili. Želim da moje djece idu u istu školu u koju su išla ranije. Žele imati iste stare prijatelje. A ja želim raditi svoj dosadašnji posao i da Ukrajina bude uspješna kao što je bila prije rata. Rođena sam u Ukrajini prije 30 godina i samo ovdje želim živjeti. Ovo je drugi put da bježim od rata. Prvi put sam 2014. bježala iz Luganska. U gotovo 10 sati noćnog putovanja od Lavova do Kijeva sabiru se ratne misli. Svetlana kaže nije sigurna da novog napada na Kijev neće biti. Među ukrajinskim izbjeglicama koje se vraćaju u kijevsku regiju još uvijek postoji strah od povratka ruske vojske. No za mnoge od njih od toga straha mnogo je jača želja da se ponovo spoje razdvojene obitelji. Aljona s dvojicom sinova broji posljednje sate do povratka u svoje naselje 30 km od Kijeva. Ondje je ostavila supruga koji se pridružio obrani zemlje. Mi bili mjesec. Bilo mi je jako važno da djecu maknem od rata. Imam sreće da sam s Karpata pa sam ih mogla ondje odvesti. Išli smo automobilom, bili smo jako uplašeni. Ja hoću povrnuti se do doma. Želim se vratiti kući, želim vidjeti svoga oca. Dok nas nije bilo, jako mi je nedostajao. Nisam ga vidio mjesec dana. I želim vidjeti naše mačke. Hoću kući. Nedostaju mi moj dom i moja porodica. Iako iz Ukrajinskog ministarstva obrane upozoravaju da povratak civila u kijevsku regiju još nije siguran, želja za domom kod ovih je obitelji jača. Branimir Zekić, Al Jazeera, Kijev.